Lijepi pozdrav cijenjeni gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Pun pogodak i večeras smo pripremili dosta zanimljivih sportskih tema. Emisija ide uživo iz studija Slavonske televizije. Prije nego što i ponudim sadržaj večerašnje emisije, odmah ću na početku čestitati našem sjajnom osječkom boksaču, super teškašu Luki Pratljačiću koji je ostvario rezultat najveći mogući na državnom prvenstvu. Dakle, pobijedio još jednom Marka Miluna i postao prvak Hrvatske i to mu je osiguralo i kvalifikacijski turnir za olimpijske igre. Vjerujemo da će Luka u tome ustrati do kraja. S obzirom da je imao naporan meč i tek jučer došao, mi smo ostavili gostovanje u njegovoj emisiji. Nadamo se i sljedeći ponedjeljak, ali to ćemo sve još na vrijeme najaviti. Sretno Luka dalje. Naravno, ostali događaji, odbojka prije svega ženska i to sa pravim povodom jer su igračice Osijeka u sjajnoj seriji napravile su, možemo reći, pravu senzaciju i svladale zagrebački Dinamo, ima inače vodeću ekipu do tog kola na prvenstvenoj ljestvici u sred Zagreba. Sedma pobjeda Osječanki. Nogometni klub Osijek, naravno NK Osijek između Rudeža i Hajduka, nešto šira priča, imamo i snimljen jedan zanimljiv razgovor iz nogometnog kluba Osijek, ali pričat ćemo o ženskom rukometu, o odbojci, o futsalu i na kraju atletici i vjerujem da će vam biti i večeras zanimljivo. Za sam početak, dakle, ženska odbojka, pobjeda protiv Dinama u toj utakmici, u ovoj velikoj seriji odbojkašica Osijeka, evo, pričat će nam u studiju uživo po prvi put. Najmlađa igračica, možemo reći, libero ekipe Nika Županić. Nika, dobroveče, dobrodošla i čestitke na ovoj pobjedi. Dobroveče, prije svega hvala na čestitki. Hvala što ste me pozvali. Dobroveče vama i dobroveče svim vašim gledateljima. I evo, nadam se da će ovaj razgovor jako lijepo proći jer ipak imamo o svemu pričati. Imamo o čemu pričati. Da, odmah sam htio reći za sam početak. Evo, prije svega moram te pitati odmah onako i opušteno. Je li vam trener, je li vas nagradio poslije te pobjede? Ste uspjeli proslaviti ili još ne? Ovaj veliki rezultat. Da, uspjeli smo proslaviti tako što nas je trener nagradio sa dva treninga. Odmah u ponedjeljak. Ova utakmica je bila u subotu, nedjelja je bila slobodna i evo danas odmah jutarnji i večernji trening. Ali mi cure smo se dogovorile da ćemo to proslaviti sljedeći vikend. Tako da ova pobjeda neće proći bez slavlja. Odlično, da i to ćemo najaviti. Zašto? Zato što je Vukovar sljedeći vikend isto jedna važna utakmica i ako pobjedite u subotu, naravno, bit će prilike za feštu. Ali evo, vratimo se na ovu utakmicu. Mislim, i gledatelji su preko sportske televizije mogli gledati uživo prijenos. Doista dramatična utakmica u pet setova. Dva puta ste se vraćali, pa onda je onaj bio doista nekako nevjerojatan za odbojku, nestvaran peti set, 15-5 praktički, ono, pomele se s terena Dinamo. Što se to dogodilo? Jesu one fizički pale? Jeste vi bile toliko nekoj nadmoćnoj seriji da jednostavno, evo, piši nam malo prije svega utakmicu i taj peti set. Pa dakle, mi smo prvenstveno u Zagreb došle sa ciljem da imamo što manju razliku u poenima tijekom setova, jer kako se promijenio bodovanje u natjecanju ove sezone, dva boda se dobiva ukoliko se pobjedi. Tako da će na samom kraju presuditi poeni u setovima. Tako da došli smo bezbrižno na tu utakmicu. Na nama nije bilo apsolutno ništa. Dinamo je taj koji je prvi i ono treba je zadržati taj vodeće niz pobjeda. Da, vodeće mjesto. Jesu vas podcijenili oni? Pa ne bih rekla da su nas podcijenili. Ipak je to jedan vrhunski trener i ne vjerujem da bi započeo sezonu sa ono lako ćemo. Ali mislim da je i on svjestan da gledajući naše rezultate sad ove sezone, da smo jako nezgodna ekipa i da se svašta s nama može dogoditi ukoliko smo mi prave i ukoliko smo psihički stabilne na terenu. A tako je bilo. Odlično, evo sad što pričaš, da gledamo, dobro, ovo je jedna od prijašnjih utakmica sa mladosti, to ćemo isto nešto kasnije. Nika, ne znam, evo sad nismo vadili statistiku, ne sjećam se koju sezonu, i o tome ćemo, ti sve četiri sezone standardna u prvoj ekipi, kad se uopće dogodilo da je Žok Osijek imao 7 pobjeda za redom u Superligi. Mislim, to je taj fantastičan neki niz i sada ste sve sigurnije, sve više samopouzdanja. Je li to isto dokaz da ste i trener, vjerojatno vas je na klupi u tim minutama odmora dizao i rekao vi to možete pobijediti? Vi ste u bilo kojem trenutku vjerovali da ćete vi Dinamo dobiti? Ovako, ja sam sad već 4 sezone stalna igračica Super lige i ne pamtim da smo imale
ovakav rezultat, ovakve pobjede, ovakve utakmice, ovakvu igru općenito. Mm-hmm. Tako da definitivno je došlo do promjene, što je stvarno zaslužan naš trener Dario Fančević, jer mi sve koje smo prošle tu njegovu školu znamo njegov princip rada i da je on trener koji cilja na pobjede. Njegova je jako velika uloga prije svake utakmice, jer to je trener koji ne podcjenjuje apsolutno nikoga i mi u utakmicu ulazimo tako što nikad ne znamo kako će se to završiti. Mm-hmm. I ako igramo protiv zadnjeg na tablici, ne. Znači, da, i ako niste maksimalno u igri, maksimalno angažirani, tako, možete izgubiti, jel' tako? Jako puno puta se dogodilo da ono odigramo odličnu utakmicu, pobjedimo i trener na kraju utakmice kaže, znate šta, ok, pobjedili ste, ali nisam zadovoljan. E, i to je... Znači, od vas traži uvijek više i više i više. Da. To je dobro, jer vas to diže, jel? Da, i jako puno puta na treningu kaže, mm-hmm, vjeruje jako u nas, i kaže da on misli da smo mi na 50% svojih mogućnosti. A da ima, svako što će biti kad budete na stolu. Što će biti, da. Titula prvaka. Titula prvaka. Dobro, da, nećemo naravno davati taj uteg, ali zašto ne, ovo što se kaže zanimljivo. Mislim da je trener, imali smo njega u studiju nedavno, pa bila nam je Rea Reindl i to, ali smo pričali na početku sezone i sam je rekao kad je preuzeo ekipu da ne zna pravu sliku kvalitete i ne zna gornju granicu ove ekipe. Znači, njemu to će se tek sezona pokazati, a sad sezona doista pokazuje velike stvari. Ja vjerujem da ćete to nastaviti, ali malo više još nikada se vratimo na ovo. Znamo, o tim oscilacijama smo pričali, ne samo u odbojci, općenito u ženskom sportu, inače sportu, kako znaju biti, padaju se setovima. Sjećaš se i ti prije si igrala, vodite 2-0 pa izgubite utakmicu. Onako, a vi se sad ne predajete, kad gubite 1-0 ili 2-0, vi se uspijete vratiti. Znači, Dario vam je taj karakter vratio, kako je to uspio? Da. Pa to, vratio nam je to neko samopouzdanje i sa stalnim razgovorom. On je trener koji baš onako voli voditi razgovore i biti blizak s nama. Tako da stvarno zna u svakom trenutku šta nam se događa i zna kad nekoj nije dan i odmah mora reagirati jer ne može riskirati. Tako da, ne znam, jednostavno taj njegov način razgovora s nama baš nam je usadio taj neki slavonski inat gdje mi se želimo i možemo nositi sa svakim u Hrvatskoj, što smo i dokazali sad. Tako je, i nećete nikom priznati da je bolji dok to ne pokaže na terenu. Vratimo se sad na ovo što si rekla, evo malo i o tebi. Najmlađa si sa 18 godina, znači nisu ni druge cure puno starije, međutim ti si već 4 sezone u prvoj ekipi, ali Dario Fančević je bio trener kad si došla kao klinka, s koliko godina? 14 ili? Ne, 13 si imala iz Bilja, inače si rodom iz Bilja, tako tamo si trenirala i onda došla u Osijek i on ti je sad trener u seniorskoj. Tako je, da. On mi je bio prvi trener. Odmah me je bacio u vatru u 7. razredu, gdje ono nisam ni znala šta ću pisati ni šta ću sama sa sobom. Ali ono, on je stvarno zaslužan za sve što sam, kakav sam igrač postala, jer s njim sam i osvojila, smo osvojile to državno prvenstvo. Bile smo u finalu sa Mladosti i tu sam i dobila nagradu za najboljeg libera. Da. Tako da, eto, on je sa mnom od 7. razreda. Onda u 8. razredu sam dobila priliku da uđem u Superligu. Bila sam na dvojnoj licenci, igrala sam istovremeno i za njega i za Superligu. Išla sam pomagati tamo kad je bilo potrebno i eto, nakon toga sam ostala tamo ovdje kao stalna i igra. Standardni libero. To se, vratimo se kad si rekla i poziv u reprezentaciju više puta je bio kad si osvajala i to juniorsko državno, najbolji libero si bila. Ta pobjeda protiv Mladosti, rekla si najdraža, sad možda ova protiv Dinama još draža. Sad je još ova draža, da. Ali ovo, to protiv Mladosti, mislim da ću to pamtiti jer ipak oni su bili favoriti i svake godine su favoriti na svim državnim natjecanjima. I pehar medalja. Ovo što si mi rekla čak i prije emisije da ti ostaje žal što možda, neću reći neka i nepravda, što nisi nastupila za hrvatsku reprezentaciju u 20, iako si više puta dobila širi poziv, ali možda će to, taj ispravak se dogoditi u seniorskoj konkurenciji, što kažeš, tek 18 godina, znači danas, sutra i zašto ne Osijek, da bude prva Hrvatska, da te izbornik pozove i da nastupiš za hrvatsku A selekciju, ti to cilj? Pa gledajte, mislim da je san svakog sportaša da ima čast biti u tom hrvatskom dresu, pa tako i meni.
Naravno da sam dobila neko samopouzdanje nakon i te nagrade i nakon poziva. Dobila sam jedno tri poziva za reprezentaciju U20. Uvijek sam bila na širem popisu, ali eto, nisam dobila priliku otići tamo na pripreme i pokazati što znam. Vjerujem da će biti sad prilike i u ovoj najvećoj konkurenciji, da će ti to možda biti još draže, ali prije nego što nastavimo razgovor sa Nikom Županić, otvorit ćemo telefone. Ako se želi neko uključiti u emisiju, postojite neko pitanje našoj sjajnoj odbojkašici, čestitati za ovaj veliki uspjeh i 7 pobjeda za redom u Superligi. Eto, pao je i Dinamo u Zagrebu, 203-444, 203-666, pozivni za Osijek 031. Nika, evo, eventualno ako neki gledatelj nazove, uključit ćemo ga možda da se vratimo na te tvoje, u početku si se bavila ritmičkom gimnastikom, Branka Stojković trenerica, ali tako poslije tako plesom je. I onda prešla na odbojku. Tako kako je se to dogodilo, taj prelaz na odbojku? Pa, moji su me prvo upisali na gimnastiku jer eto, da treniram neki sport, da uđem u taj neki svijet sporta, da se bavim, da jednostavno da, ne, da dobijem na tom nekom i stavu sportskom, i držanju, i koordiniranosti, i onako da budem sposobna. Bila je to gimnastika kod trenerice Branke Stojković. To je trajalo neke 4 godine i ja sam onda, što je jako dobra odskočna. Jesi imala loptu obruč ili koji rekvizit je bio, lopta ili? Pa tad kad sam još trenila, tad još nisam imala kao određeni rekvizit. Jel ti tada, recimo, ritmika isto pomaže te osnovi koja je velika u odbojci, da se znaš isto koordinaciju pokreta i sve, da ti bude lakše, jel tako? Da, baš sam htjela reći. Dakle, jako mi je to velika odskočna daska bila. Ipak je to ona rastezljivost, fleksibilnost, reakcija. Tako da mi je to, da, za moju poziciju libera mi je to baš puno i pomoglo. Nakon toga sam u osnovnoj školi krenula sa plesom jer eto, otvorio se plesni klub u Bilju. Onda sam krenula s odbojkom, u isto vrijeme sam jedno vrijeme trenirala i ples i odbojku, ali ne znam, jednostavno se neki klik dogodio u nekom trenutku gdje sam ja shvatila ipak odbojka, jer to je nekako mješavina, taj sport je mješavina elegantnosti, profinjenosti, a opet se može dokazati i pokazati taj neki žar, sportski duh, natjecateljski duh, a to mi se... Odlično, pa to si stvarno jako lijepo ispričala za prvi put i mi je Nika svaka ti čas, i Nika, htio sam pitat, zapravo sad ovo kad vratit ćemo se na to što je jako bitno, jer ti završavaš i srednju, jel tako, ti ćeš upisati fakultet, vjerujem da te i taj faks sveže za Osijek, da ćeš tu ostati, da imaš zapravo cilj i dalje ostati u Osijeku, kakav god rezultat bio, i da napreduješ još više, odbojci u svom klubu, jel ti to cilj? Pa da, trenutno sam 4. srednje, idem u matematičku gimnaziju, neki cilj mi je upisati psihologiju, to me trenutno drži. Ima u Osijeku psihologija, tako da to bi mi bilo idealno. U Osijeku sam, treniram tu i da, to je neki cilj. I odbojka, naravno, cilj uz to, ali evo, danas, sutra nećemo prerano je pitati da dođe neka prava ponuda i uđeš u reprezentaciju, napred iskorak, neki profi karijeru u odbojci, ili bi se odlučila za to? Pa kao jel te roditelji podržavaju malo njima, možda oni su ti sigurno velika podrška, ako bi se odlučila za to, stali bi uz tebe, ili? Da, kao i uvijek su stajali uz mene i znam i u početku svih mojih treninga, jel, kako sam ja iz Bilja, svaki dan se odlazilo u Osijek, oni su sjedili u autu i čekali da ja završim trening i onda se vraćali nazad. Tako da su mi oni od početka najveća podrška. Sad imam i mlađu sestru kojoj su isto podrška, isto trenira odbojku, isto u Bilju, tako da, eto. O njoj si sigurno uzor i ona će sigurno ići tvojim stopama. Pustim se ovako da, evo, brzo nam i teče vrijeme emisije, pa moram još pitati neke vrijeme razgovora, jel? Neka pitanja, u stvari, naravno, ne znate sad tu granicu, to si sama rekla do kraja, ali prvi 6 ekipa ide u play-off. Vi držite sad to treće mjesto, odnosno dijelite sa Kaštelom treće mjesto, vjerujem da ćete zadržati tu poziciju za play-off. Gdje vam je onda kraj? Vi sigurno u tom play-offu možete nekog iznenaditi i možda se potvrdi za prvaka, zašto ne? Osijek bi to sigurno bio veliko iznenađenje, ali ne bi bilo ni malo nezasluženo. Tako je. Prvi 6 idu u play-off, a mi sad trenutno dobili smo na samopouzdanju i
mislimo da se možemo sa svakim nositi sad trenutno. Za pobjedu ipak treba malo i sreće i treba biti i dan i sve se to treba posložiti, ali da se sa svakom ekipom u Hrvatskoj možemo nositi, mislim da... To da. I evo za kraj poruka i poziv publici, prije svega Vukovar, ekipa Slavonski derbi u subotu od 16 sati, mala dvorana, Gradski vrt. Koliko vam isto znači kad ima više publike, da više publike dođe, kad vas podržavaju, koliko vam je onda lakše igrat, a evo i Vukovar je prilika da i njima dokažete sad primat u Slavoniji. Oni su vas zapravo pobijedili u onom prvom dijelu u Vukovaru, prilika da im uzvratite. Da, pobijedile su nas taj prvi put. Nismo bile ni kompletne. Falila nam je Anja Jurić i Ivana Lovrić. Sad je prava prilika da u subotu na našem domaćem terenu im vratimo, jel? I ostvarite osmu pobjedu. I onda idemo malo proslaviti van negdje u tvrđu, jel tako, poslije sa curama. Neka, ja vam to doista želim i da dođe što više publike. Mi ćemo im pozvati posebno u tom slavonskom derbiju, iako igraju i Osijek Hajduk tu taj dan, ali evo, stignu na tu utakmicu. Nastavite ovaj niz. Puno hvala Nika na gostovanju. Puno sreće dalje tebi u karijeri, svim curama i treneru i vjerujem da se vidimo i dalje sa sljedećim pobjedama. Evo za kraj možda neki pozdrav ili poruka. Željela bih se zahvaliti i pozivam sve koji su u mogućnosti izdvojiti nekih sati i po vremena u subotu u 4 da nas dođu podržati jer neće se požaliti. Evo, poziv najbolje upućen. Hvala još jednom na gostovanju emisiji. Sretno i vidimo se. Hvala vama. Evo, cijeni gledatelji, to je bila naša simpatična gošća, mlada igračica ŽOK Osijek, libero Nika Županić. Pratite osječke odbojkašice. Vjerujemo da doista ovaj niz je impresivan i za pohvaliti. Da i na najbolji način ćete ih nagraditi ako dođete u dvoranu Gradski vrt i date im podršku da naprave ovu seriju. Mi se okrećemo nogometu. 20. kolo, otvoreno je drugi dio prvenstva, odnosno nova godina. Osijek je pobijedio Rudeš sa 2:0 na Opus Areni. Vjerujem da ste to pratili. Mi ćemo pogledati što su kazali poslije te utakmice u jednom prilogu. Dakle, treneri gostiju Davor Mladina, zatim Osijeka Zoran Zekić, ali i najbolji strelac koji je sad i prvi strelac HNL-a Ramon Mjerez. Ali ćemo pogledati isto tako jedan intervju sa našim kapetanom koji je snimio za NK Osijek TV naš kolega, glasnogovornik Mario Mihić. Produžio je ugovor Vedran Jugović, dakle još za godinu dana. Malo priča s početka karijere iz Gradskog vrta, pa onda i sa Opus Arene. Evo jedna duža priča iz nogometnog kluba Osijek. Bila su to opet dva različita poluvremena za Osijek, ali ipak domaći bijelo-plavi su kontrolirali susret i nisu dopustili iznenađenje protiv posljednje plasirane momčadi lige. Osijek je u prvom dijelu igre posve izdominirao, a vodstvo je moglo biti puno veće nego 2:0 da bi u drugom poluvremenu pali, no ostalo je 2:0 za bijelo-plave golovima Lovrića i Mjereza. Važna tri boda i dobar ulazak u nastavak sezone, naravno da to može biti uvijek i bolje i kažem opet je prva, nismo još ni u pravom ritmu i kao momčad ni i dosta pojedinaca još imaju prostora za napredak u svakom smislu. Prvo poluvrijeme je bilo zaista jako dobro, imali smo dobru protočnost, dobro smo napadali dubinu, dosta smo se nudili, koristili te međuprostore, zabili smo dva gola, mislim da smo imali još 300% šanse, nažalost nismo zabili. A drugo poluvrijeme sam vidio isto puno detalja koji nisu dobri. Očito da su momci malo bili impresionirani atmosferom, izgleda i stadion. Tako da nismo u prvom poluvremenu odigrali maltene ništa. Što smo se dogovorili na tragu, drugo poluvrijeme je bilo vezano za dogovor sa tim većim pritiskom na zadnju liniju Osijeka i u back pressingu i u autu. Tako da je drugo poluvrijeme, ajde, ličili smo na ekipu kako bi ja prilike htio gledati, ali normalno vidi se i da su određeni igrači došli malo kasnije, da nisu u pravom ritmu. U pravom ritmu je Osijekov napadač koji je svojim osmim golom došao do prvog mjesta liste strijelaca HNL-a, nezaustavljivi bik Ramon Mjerez. Primero que nada, contento por el equipo, ¿no? Porque nos hemos preparado para este comienzo, la verdad que hicimos un primer tiempo muy bueno. Creo que el segundo dejamos de jugar un poco y nos faltó la tenencia del balón, pero contento. La verdad que lo importante fue que el,
que el resultado se dio y que era lo que esperábamos, ¿no? Zekić je dosta dobio u ovoj utakmici jer je vidio stvari koje mora popraviti u drugom dijelu igre. Istaknuo je nepotrebnu nervozu kod igrača, a i objasnio neke izmjene u nastavku susreta, prije svih Lovrića već u 60. minuti. Lovrić ima dva žuta kartona. Prvo sam razmišljao o tome, a drugo, prošli tjedan se zalio na bol u koljenu i danas to baš nije bilo u najboljem stanju, tako da je isto plus toga htio sam još malo više energije i brzine i agresivnosti. Za Brleka sam danas dobio apsolutno ono što sam htio, znači zato igra današnju utakmicu na mjestu zadnjeg igrača, to jest na mjestu centralnog stopera zbog njegovog protočnosti pasa i bio sam jako zadovoljan s njim i da na kraju se uhvatili gručevi. Strateg bijelo-plavih opet ističe kako je sve do Osijeka i kako bijelo-plavi ako budu povećali dobar ritam i energiju na veći dio utakmice, onda će se svaki protivnik loše provesti s Osijekom. Prvo poluvrijeme smo bili jako dobri zbog nas, a drugo smo bili dosta loši opet zbog nas. Tako da opet govorim, rekao sam igračima da ima tu nikakve ni ljutnje, ništa. Moramo prihvatiti kritiku i moramo i raditi i izvući opet. Znači na ovu pozitivu što smo imali prvo poluvrijeme, ove stvari iz drugog poluvremena jednostavno popraviti. I sada slijedi veliki derbi. U sljedeću subotu dolazi Hajduk i nema sumnje kako će svi igrači biti iznimno motivirani taj derbi odigrati na najvećoj razini i doći do pobjede. I creo que es un partido que mucho esperan. Nosotros también como jugadores lo esperamos, nos vamos a preparar durante la semana y después ver que dar lo mejor para sacar un buen resultado, ¿no? Osijek će do tog susreta možda dobiti nekog novog igrača, a dvojica debitanata Jurišić i Čokaj pokazali su kako bi mogli biti pojačanja. Kohorta je svojim ljubimcima poslala jasnu poruku što očekuje u derbiju, a ono što se sigurno može očekivati bit će ispunjene tribine Opus Arene i vatrena navijačka atmosfera. Drago mi je da se sve to tako dogodilo. Kao što si rekao, da, počelo je tamo negdje 2008. Što se tiče seniorskog puta, debi pod palicom Ilije Lončarevića. Slavonski derbi. Slavonski derbi, da, možda danas to ovim mlađim generacijama nema toliki značaj, ali tada je to bilo, mislim, ono, nisam 2-3 dana spavao kad sam znao da ću pođeti tu utakmicu i eto, pobjedili smo 2-0. Tu utakmicu i stvarno sam bio onako ponosan, cijela moja obitelj, jer sam ispunio svoj dječački san. Ukupno si do sada odigrao 238 službenih utakmica za bijelo-plave, dakako većinu na ovom stadionu. Kakve su emocije ponovno u gradskom vrtu? Pa sigurno da su emocije su ovdje uvijek prisutne. Ovdje sam ja počeo kao dijete, još u pionirima kad sam došao iz Osječke Olimpije, pa se sjećam svih tih detalja kao dodavač lopti ovdje nekim legendama i velikim imenima koje su nosili osječki dres. Pa naravno Istoka, gdje sam isto proveo mnoge utakmice bodreći te iste igrače i eto na kraju sam dobio tu čast i ispunio svoj najveći san da uspijem zaigrat. Makar jednom za nogometni klub Osijeka, evo, sva sreća pa i dalje živim taj svoj san. Jako puno nastupa, dosta je tu bilo i veselja, nekada se naravno i tugovalo, nikada nije bilo neke ravnodušnosti, nema toga u sportu i ne smije biti. Ovaj dres koji je na tebi nije slučajno, jer to je negdje iz onog razdoblja, čini mi se 2012. zapravo, finale kupa u Zagrebu, ono nesretno finale, Josip Lukačević i neiskorišteni 11-terac pa u zadnjih 5 minuta. Da, to je možda i najtužniji neki trenutak tog cijelog mog puta u Osijeku, jer naravno da smo svi sanjali od uvijek da budemo mi baš ti koji će donijeti trofej u svoj grad. Imali smo veliku priliku, nažalost to nije se dogodilo, imali smo 11-terac, ali ja sam uvjeren da će se u budućnosti dogoditi i kao sportaš sam uvijek optimističan i kao što si rekao, bilo je puno više lijepih trenutaka nego onih tužnih. Sada kada s ove strane gledamo na suprotnu ka istočnoj tribini, to je uvijek jedna posebna emocija, nešto što svakom rođenom Osječaninu, a i mnogima drugima koji su nosili bilo plavi dres, zaista puno znači, a za tebe nešto neprocjenjivo. Pa sigurno, ja sam
uz taj svoj san da, da zaigram za NK Osijek sam vezao i još jedan dodatak na taj san bi rekao, a to je naravno ovaj, da postignem pogodak i da trčim prema istoku. Znači, uspio sam također to ostvariti, ovaj, to je onako ovaj, moj prvijenac protiv Hajduka 2009. Znači, ono, sjeća se da nisam znao di udaram, otičao sam tamo. Poslije toga najbolje bi bilo da me trener ono, izvadio, jer nisam mogao, sve sam ovaj, potrošio u tom slavlju, ali ovaj, to su neke stvari koje ostaju za cijeli život i to, to, je, ono, to je nogomet, mislim, to je emocija i to ne mogu ljudi, ne može puno ljudi možda to ni razumjeti, ali kad to ostvariš u svom gradu, ovaj, pred svojim ljudima, to ipak ima posebnu težinu. I Jugo, iz gradskog vrta, evo nas na Opus Areni, svi su složeni u zaključku, svi naši navijači, a i mnogi drugi ljubitelji nogometa i sporta na najljepšem stadionu u Hrvatskoj. Pa sigurno, ja bih čak rekao da je ovaj stadion onako jedna ovaj, najveća stvar što se dogodila u možda i u klubskoj povijesti, jer ovaj, to je onako jedan stvarno značajan prelazak gdje smo omogućili ne samo nama igračima, nego i navijačima jedan određeni komfor i stvarno ovaj, velika stvar i za za cijeli hrvatski nogomet da se utakmice igraju na ovakvom stadionu. Naravno, u ovakvim uvjetima obveza je više svakom igraču Osijeka dati maksimum, pružiti sve od sebe, izboriti se za što bolji rezultat i plasman. Pa je, da, sigurno. Ovaj, sigurno da sa poboljšanjima dolaze i, ajmo reći, veća očekivanja i veće obveze. Tako da, ovaj, mi smo toga svjesni. Drago mi je da, eto, i škola nogometa i sva ta djeca ovaj, će imati ovaj stvarno onako idealne uvjete za rast i razvoj i mislim da je to onako taj neki smjer koji moramo ovaj, slijediti i to je najveća pobjeda i najveća snaga našeg kluba. Produžio si ugovor za još godinu dana i nije to samo ostanak u svom matičnom klubu što veseli i tebe i sve nas u klubu kojega volimo, u kojemu i radimo, nego i jedna poruka kada kapetan ostaje na brodu, onda je to i svima u slačionici signal za dalje. Pa je, ovaj, mi stvarno ovaj, nismo imali puno za pregovarati, ovaj, zna se moj stav prema klubu, meni je drago da je klub pokazao da je to obostrano, ovaj, počeo sam tu kao dijete, stvarno mi je velika želja od uvijek bila da tu i završim svoj taj nogometni put. Tako da ovaj, produžio sam još za godinu dana, sigurno da sam svjestan uloge koja se od mene očekuje i to je primarno da pomognem tim mladim dečkima i u ovom tom smjeru u kojem je klub i krenuo, koji izuzetno podržavam. I bit ću na raspolaganju, bit ću im podrška, ako treba nekad i neka kritika, također sa svojim iskustvom mogu i na taj način ovaj pomoći. I drago mi da imam i podršku i od šefa i od svih u klubu i stvarno sam zahvalan na tom. Ono što se meni posebno sviđa razgovarajući s tvojim suigračima, mladima, onima iskusnijima, domaćima, stranima, svi su složeni u jednome. Jugo je pravi kapetan. Mislim da to godi svakom čovjeku, svakom nogometašu. Pa dobro, ja sam ovaj, prije svega onako ovaj, moj neki nogometni put i neki stil je bio takav da sam onako, neću nikad za sebe reći da sam igrač koji radi razliku na terenu u smislu naravno pogodaka, asistencija i to, naravno da je to cilj svakog nogometaša, ali ja sam tu primarno da radim razliku u pristupu, u odnosu prema klubu, jer sam rođen u ovom gradu, s ovim ljudima koji su tu na tribinama sam ja se intenzivno i družio i igrao nogomet na srednjem što smo igrali, što s njima, upoznao ih sve. Tako da ovaj, ja imam tu neku obvezu i privilegiju, a na kraju i čast da budem kapetan ovog kluba i ja moram biti primjer tim mlađim dečkima po pitanju volje, želje, odnosa prema slačioni i ja vjerujem da to dobro radim i nastojat ću to raditi što duže mogu. Ne sumnjam da će biti tako jer evo sva dosadašnja iskustva su po tom pitanju iznimno, iznimno pozitivna. Dobro je ozračje, osjeća se jedna pozitivna atmosfera uoči nastavka sezone, moram i to istaknuti. Pa je, ovaj, opet dogodile su se neke određene promjene. Došlo
došli su i neki novi igrači koji sigurno su pokazali svoju kvalitetu već do sada. Ja sam uvjeren da ćemo i mi pomoći da ju nastave pokazivati i u još boljem omjeru i Osijeku. Tako da mislim da je pravo vrijeme da i stvorimo jednu onako baš koheziju i jednu pozitivnu atmosferu. Izuzetno me raduje broj mladih igrača i sada na pripremama i već koji su sudjelovali u prvenstvenim utakmicama. To je jako velika stvar i za njih i za klub. I siguran sam ako budemo svi skupa išli u istom smjeru, tu prvenstveno mislim znači, na navijače, na nas igrače, na klub, sigurno da toj djeci možemo omogućiti neki normalan razvoj i da možemo stvarno svi imati velike, velike stvari u budućnosti od njih. Evo, čestitke Jugoviću na još jednom na tom ugovoru i sigurno je zaslužio da ponudimo ovu priču koju je Mario Mihić s njim razgovarao, jer doista je prava legenda kluba i vjerujem da će nositi te mlađe dečke, ali cijelu ekipu i ove sezone, ali one sljedeće, prije svega i ove u nove pobjede. Sjedi nam Hajduk u subotu u derbi 21. kola na Opus Areni. Vjerujem da vas ne treba ni pozivati na tu utakmicu, a naravno bit će još priče o njoj i najava prije te subote. Mi ćemo sada u nastavku emisije ponuditi priču o rukometu, futsalu, utakmicama koje su odigrane u Osijeku, u dvorani Zrinjevac, dakle i u dvorani Gradski vrt, pobjede rukometašica Osijeka i odbojkaša Murse, dok te sreće nisu bili igrači futsal kluba Osijek koji su protiv Dinama, aktualnih prvaka, ipak poraženi na Zrinjevcu. Rukometašice Osijeka nisu sebi dopustile loš dan ovog puta i slagale su Rudar na Zrinjevcu posve zasluženo, iako su gošće pokazale nezadovoljstvo i igrom i suđenjem, pa na kraju utakmice nisu htjele dati izjavu za savez i medije. Domaće plavo-bijele povele su već na početku ogleda, držale su vodstvo od 2-3 gola viška sve do odmora, a na poluvremenu je bilo 14-12 za Osijek. U nastavku utakmice slična igra, tempo domaćih nije padao i Osječanke su oscilacije smanjile na minimum i zato je došla sigurna pobjeda za bijelo-plave. Bilo je plus 4 većim dijelom drugoga dijela, Rudar nije uspio ozbiljno zaprijetiti domaćima koje su bile agresivne i u obrani i u napadu. Na kraju konačnih 27-23 za četvrtu pobjedu Osijeka u prvenstvu i nastavak neizvjesne borbe za sredinu ljestvice, jer čak 5 ekipa je u borbi za ostanak od 8. do 12. mjesta. Najbolja igračica utakmice bila je Petra Frančić s 10 golova kod Osijeka, po 4 su zabile Josipa Josipović i Lea Hren. Trener Tomislav Rešicki posebno istaknuo povratak u ekipu Ane Pehar, koja je bila ozlijeđena, a iznimno je važna za obranu. Utakmica je bila upravo onako kako smo očekivali. Borbena s jedne i s druge strane, gost odličan, borben. Mi danas evo, imali smo više sreće, više možda smo izazvali nekako taj rezultat. Ono što pričam zapravo već od početka priprema cijelo vrijeme, utakmica protiv Splita kod kuće u Varaždinu su bile dvije utakmice gdje sam vidio napredak djevojaka i samo je sad trebalo ovako nešto da nam to potvrdi. Teška i naporna utakmica, ali uspjeli smo izvući pobjedu ovoga. Čvrstom i jakom obranom i s pametnim smirenim napadom smo uspjeli doći do te pobjede. Pokazali smo karakter uz ovaj veliki niz ovoga loših utakmica. Smo se lijepo pripremili za ovu utakmicu i uspjeli smo izvući 2 boda na domaćem terenu, obraniti svoj Zrinjevac i čeka nas idući vikend još teža utakmica i još veća borba, tako da pozivamo navijače da dođu idući vikend. Pozivaju svi iz kluba da sljedeću subotu, kada počinje drugi dio prvenstva utakmicom protiv Bjelovara, dođu na Zrinjevac svi i podrže bijelo-plave lavice u borbi za važne bodove. Bjelovar je drugoplasirana ekipa lige i favorit u tom ogledu, ali Osječanke su pokazale da kad su na najvećoj razini mogu pobijediti svakoga. Utakmice u Mevza ligi bile su samo uvod u ono najvažnije za Mursu, a to su Superliga i Kup Hrvatske, i Osječani su nakon dobrih izdanja, a opet poraza u Mevzi, bez većih problema svladali ekipu Rijeke u 3 seta u sklopu 12. kola u Gradskom vrtu. Bilo je ozbiljno od samoga početka, rutinski za Osijek. 16 poena su samo osječki naranđasti ostavili Rijeci u prvom setu, 19 u drugom i isto toliko u trećem.
Trener Mario Tepert mogao je opet prigodu dati nekim mladim igračima, a za Mursu slijede lakše utakmice u prvenstvu gdje će imati prigodu dodatno uigravati ekipu za ono najvažnije, derbije u borbi za trofeje u prvenstvu i kupu. Nakon 12 odigranih utakmica Mursa ima 10 pobjeda i 2 poraza i nalazi se na drugom mjestu na ljestvici iza Zagrebačke Mladosti koja jedina ima svih 12 pobjeda bez izgubljenog boda. Inače, kao i Mursa i Ribola Kaštela i Centro Metal imaju isti skor, tako da 4 ekipe ove sezone konkuriraju za sam vrh, a Mursaši su osim Mladosti neočekivano izgubili baš od Centro Metala. U sljedećoj utakmici Osječani igraju u gostima kod Marsonije, pa u Osijeku za 2 tjedna dočekuju Rovinj. Osječki bijeloplavi iznenadili su prošli utorak vodeću Pulu i uzeli im bod u gostima, no Dinamo je ipak bio prejak za Osječane i aktualni prvaci su došli na Zrinjevac vijati za ostatak nad vodećom Pulom i osvojiti 3 boda. Bilo je na kraju 5-1 za goste u susretu koji nije nudio veću neizvjesnost u nastavku utakmice, a kojeg je pak posjetio velik broj navijača i gledatelja i to je najvažnije, fucal se vraća na velika vrata. Već u prvoj minuti igre Dinamo dolazi u vodstvo preko Luke Perića kojemu je Ostružin ostavio loptu. Osijek je bio agresivan, stvarali su i bijelo-plavi prigode, a pokazali su se dobrim i novi igrači. Osijek je izjednačio u 12. minuti, Dos Santos je sjajno probio i gol namjestio Andreju Pandureviću za 1-1. Ipak Dinamo kreće još jače i uslijedila je simultanka Nevena Zonjića, koji je zabio sljedeća 3 gola za modre, odnosno tamne na Zrinjevcu. Bilo je 3-1 do odmora, a onda u nastavku odmah u 24. minuti 4-1 i posljednji gol zabio je Pipli u 34. za 5-1 za Dinamo. Zahvaljujući ranijem kiksu Pule, Dinamo se približio na bod za ostatka za vodećom ekipom i bit će neizvjesna borba za prvo mjesto, dok Osijek pak ovim 8. porazom ukupno opet se spustio 2 stepenice niže i bit će zanimljiva i borba za play-off, odnosno siguran ostanak u ligi. Osijek se pojačao i vjerujemo u nove pobjede i ostvarenje cilja, jer ova to ekipa zaslužuje s trenerom Sašom Voldinom, a svakako će i ambicije sve jačeg Osijeka biti sve veće, samo treba momčadi i treneru dati vremena. Publika voli ovaj sport i očekuje se odlična atmosfera i na sljedećim utakmicama na Zrinjevcu. Evo, pred krajem emisije nudimo priču o atletici. Već smo imali jedan duži razgovor u petak u emisiji Sporta nikad dosta sa sjajnim paraatletičarom osječkim članom Slavonije Žito Marinom Županovićem koji je na pripremama trenutačno hrvatske reprezentacije, pokušat će ostvariti norme za svjetsko prvenstvo u Japanu, a kasnije paraolimpijske igre, pa poslušajmo razgovor, odnosno priču o tom sjajnom sportašu. Iako se paraatletikom počeo baviti tek u 42. godini, Marin Županović je u vrlo kratkom vremenskom razdoblju uspio doći do forme s kojom je u bacanju koplja i diska postao najbolji u Hrvatskoj, te trenutačno 13. na svjetskoj rang listi sportaša paraatletičara. Vrlo mlad sa 22 godine doživio je tešku nesreću kao motociklist i od onda je u kolicima s dijagnozom paraplegije, no ta velika nezgoda nije ga spriječila da se nastavi baviti sportom. Usmjeren sam na to da se počnem baviti sportom sa 42 godine. Mogu reći da mi je jako dobro došao taj sport i što se tiče zdravlja i što se tiče, ajmo reći, psihe čovjekove, tako da fantastično se osjećam. A što se tiče sportskih rezultata, oni su došli na taj način da sam ja stvarno kvalitetno trenirao, dobro sam posložio, dobro su se posložile stvari u klubu, dobio sam jako dobru struku. Njegovi treneri su Zoran Tadić i Krešimir Dumančić i s njihovim stručnim radom došao je do forme, koja mu je donijela 12 medalja, 6 državnih rekorda, a sada ga čekaju i nastupi na velikim natjecanjima. Marin je istaknuo kako je njegova prva ljubav bila motociklizam i kako je bio prvak prvo u tom sportu. Jednostavno je naučio pobjeđivati i nikada ne odustajati. 2000. sam postao prvak Hrvatske, volio sam se brzo voziti, volio sam to i jednostavno je išlo to sve svojim tokom. Naravno, na jednom treningu na Grobniku 2001. godine sam pao, stradao, tad nisam uopće znao šta je u biti invalidnost, susreo sam se s tim. Ja sam takav čovjek i karakter da idem i guram dalje.
bio sam cijeli život u sportu, u različitim sportovima. Marin šalje poruku svim osobama koje imaju problema s tjelesnim hendikepom ili su u sličnoj situaciji da se počnu baviti sportom, jer život će im biti puno bolji. Zato što vi jednostavno izađete iz kuće, imate nekakvu obavezu, znači zdravstveno ste puno bolje ako bilo šta fizički radite. Nebitno koliko vi možete, jel? Bitna je volja, bitno je doći, bitno je pitati da li se možemo uključiti. Svi će vam reći možete, naravno, probate, tu je i socijalizacija, vi se družite sa drugim sportašima. Marina sada čekaju veliki izazovi. Ova godina je bogata natjecanjima, a plasmana jedno od najvećih svjetsko prvenstvo ili olimpijske igre bio bi novi podvig za njega, Osječku Slavoniju Žito, ali i općenito ovaj sport u Hrvatskoj. Svjetsko prvenstvo u 5. mjesecu u Kobe u Japan, za koji ja sada 9.2. putujem u Dubaj na Grand Prix, na taj svjetski kup našu paraatletici, gdje ću pokušati ostvariti normu. To mi je znači prvo natjecanje. Imam do duše tri da potvrdim tu nekakvu normu za to svjetsko prvenstvo, ali evo ja ću pokušati već na prvom to napraviti, jako radimo i nadam se da ću uspjeti. Iza toga su i paraolimpijske igre u Parizu, za koje Marin također ima dobre izglede, pa će do lipnja vijati norme za plasmana to najveće natjecanje. Vjerujemo u njegov uspjeh koji će donijeti novu veliku promociju paraatletike, ali i osječkog i hrvatskog sporta. Svaka čast Marinu i puno sreće mu želimo, dakle, u njegovim daljnjim sportskim uspjesima, i njega ćemo pratiti kao i sve ostale sportaše i klubove, i s tim bi polako došli do kraja naše večerašnje emisije. Bit će i sljedeća vrlo zanimljiva, znači čeka dosta i događaja, posebice u subotu, sve smo to već i nabrojali, ali i zanimljivi gosti će biti u ponedjeljak u studiju. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.